gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli. Večeras u Brodu kulture govorimo o radu književno-likovnog društva Rešetari. Riječ je o amaterskoj udruzi građana koja postoji od 1981. godine, no od tada do danas postigla je uspjehe kojih se ne bi postidjele ni profesionalne izdavačke ili galerijske ustanove. Ovo društvo izdavač je knjiga, organizator izložbi, a u svom mjestu kod Nove Gradiške svake godine okupljaju umjetnike iz doslovno cijelog svijeta. U čemu je tajna, čime se bave, što organiziraju do kraja ove godine? O svemu tome razgovarali smo s predsjednikom i osnivačem udruge Ivanom Devilom. Naše društvo radi već od 81. godine neprekidno. To je slikari i književnici, okupljamo se 40 godina. Evo za početak, književno likovno društvo Rešetari, iako se nalazi u jednom malom selu pored Nove Gradiške, ali doista možemo reći da je to društvo za koje se zna nadaleko. Pa za naše društvo se zna od Novog Zelanda do Kanade, od Perua, Čilea do Kine. Surađujemo sa 38 država svijeta, sa Hrvatima iz tih država, okupljamo ih oko pjesama i oko slika. Tako da svake godine imamo dvije velike manifestacije, u lipnju u polju Svetog Antuna imamo slikarsku koloniju, gdje nam dolaze slikari gotovo iz cijelog svijeta. Ako vam skažem da je bila akademska slikarica iz Kine, da smo imali slikaricu iz Meksika, Kanade, tri slikara su bila kod nas, prema tome dolaze na slikari i ostavljaju svoje radove. U našem fundusu trenutno imamo negdje oko 700 likovna rada. Imamo 5 velikih kamenih skulptura koje bismo trebali postaviti u park, da bude park skulptura. To je onaj dio slikarski. A najveća manifestacija je Rešetarački susret pjesnika, gdje okupljamo pjesnike iz cijelog svijeta. 21.9. mjeseca održat će se 22. Rešetarački susret pjesnika i očekujemo dolazak preko 70 pjesnika iz cijelog svijeta. Neki dan me zvao iz Južne Afrike da je kupio kartu da dolazi, iz Kanade Kikaš dolazi redovito, on je naš, jedan od naših članova. A također dolaze iz Amerike, iz Njemačke su već najavili se, iz Italije, iz Mađarske. Znači to je jedna manifestacija gdje sudjeluje preko 70 pjesnika. Pokrovitelj tih susreta je tradicionalno predsjednik države Hrvatske, sada je naša predsjednica gospođa Kolinda Grabar-Kitarović naša predsjednica, ali isto tako bio i predsjednik Tuđman i predsjednik Mesić i predsjednik Josipović, oni su bili svi tu kod nas. Objavljujemo zbornike svake godine, sada je na redu 22. zbornik koji će izaći na samom susretu. Pokrovitelj nam je Matica iseljenika i Vlada Republike Hrvatske i Ministarstvo kulture Hrvatske u toj manifestaciji, tako da je to jedna značajna priredba gdje se okupljamo ovdje Rešetarima. Jedna od glavnih zadaća osim samog pjesništva je na neki način i okupljanje naših nacionalnih manjina različitih naroda. To je nekako postavka od samih početka. Da, to je, osim što okupljamo Hrvate iz iseljeništva u Rešetarima, mi u povodu Dana Europe okupljamo i nacionalne manjine drugih naroda koje žive u Hrvatskoj i svake godine posvećujemo jednoj nacionalnoj manjini. Prije 3 godine bila je Ukrajinci, prošle godine je bilo Talijanima, ove godine smo posvetili naši susret Česima koji žive u Hrvatskoj. Objavljujem zbornike tih susreta, u tim zbornicima imamo naši pjesnici na hrvatskom, ali također i pjesnici tih nacionalnih manjina objavljuju pjesme na svom jeziku i prevedene na hrvatski jezik, to je dvojezična ili višejezična je knjiga. Ali također imamo i svake godine predstavljanje našeg društva u Zagrebu, u kazalištu u Zagrebu, jedan dana prije Uskrsa predstavljamo sve naše pjesnike koji idu s nama u Zagrebu, u kazalištu, gdje nam je pokrovitelj grad Zagreb. Evo, ako smo nekoga zaintrigirali da krajem ovoga rujna dođe na susrete pjesnika, možda da opišete u par rečenica kako to zapravo izgleda tih dana u Rešetari. Pa,
Susreti počinjaju u 10 sati okupljanjem prvih dolazaka, to su mladi pjesnici, to su učenici osnovnih škola, srednjih škola koji objavljuju svoje pjesme. Ove godine imamo jako puno pjesnika iz Zagreba, iz Donje, iz Višnjice, imamo pjesnika iz naseljeništva koji će doći, tako da je to počinjamo u 11 sati i traje do negdje 12:30. U 13 sati počinje svečanost promocije našeg zbornika koji će promovirati književnici Slišulić, Nedić, Vidmarović i Blažetin. Nakon toga imat ćemo promociju i knjige naše članice Malkice Dugeć, poznate hrvatske književnice iz Stuttgarta koja dolazi. U Rešetarima će imati prvu promociju svoje knjige. To je nastavak, zatim imamo susret sa načelnikom općine koji dolazi među pjesnike. Za razliku od prije se išla kod načelnika, sad dolazi načelnik kod nas, tu imamo promociju. Nakon toga slijedi u 18:30 veče poezije. Nakon pozdravnih govora koji traje otprilike 20 minuta, ove godine očekujemo potpisivanje povelje prijateljstva između općine Rešetari i općine i grada Kostanjica ob Krki Sloveniji, tako da je to biti još jedna mala svečanost na samim susretima. Sve te susrete mi direktno prenosimo preko web radija, tako da to u cijelom svijetu se čuje i vidi. Ako vam kažem da je preko 50 država se prati i država koje mi nemamo nikakve dodire s njima, vide se programi da oni gledaju naše programe. Puno velikih stvari je napravljeno ovih godina. Vjerujem da su i brojni pjesnici stasali i da ste im dali vjetar u leđa upravo zahvaljujući ovim susretima. Pa nekoliko pjesnika su postali članovi Udruženja književnika Hrvatske. Ljerka Totna Umova, na primjer iz Skopja. Desanka Matijević, nažalost, koja je prošle godine i preminula. Mato Nedić iz Orašija. Da ne napravim dalje, to su pjesnici koji su preko našeg društva došli do statusa Društva književnika Republike Hrvatske. Potporu imate od predsjednika Vidmarovića, rekli ste on je i u stručnom sudu za odabir pjesama. Pa Đuro je naš član, on je u našem sudu i prije nego što je bio postao predsjednik Društva književnika, on je dolazio kod nas. Mi smo se sretali zajedno sa Hrvatima u iseljeništvu, zajedno smo gostovali, tako da jako dugo se znamo, poznajemo se i on nam daje također veliku potporu u tome. Moram ovdje istaći i profesora Slišulića koji svi 20 godina radi, koji kada se već i umorio raditi s nama, jer naš tempo je rada dosta naporan, mi to ne prepuštamo ništa slučaju, nek sve se mora raditi na vrijeme. Postoje li jezične barijere u pjesništvu? Spomenuli ste brojne nacije, kako rješavate te jezične barijere? Te barijere mora riješiti pjesnik koji dostavlja pjesmu, mora dostati i na hrvatskom i na svom jeziku, tako da mi onaj dio koji na češkom, mađarskom, ukrajinskom, talijanskom, mi taj dio teksta ne diramo, ali ovaj koji na hrvatskom, to ide našim lektorima, korektorima. Naš lektori su profesorica Gabriela Vojvodić, profesorica Morana Plavac, koji su lektori svake godine, tako da to odrađujemo. Paralelno sa pjesništvom promovirate i likovni rad, likovnu zapravo djelatnost udruge, pa evo što se radi po tom pitanju tijekom? Pa od zadnje susreta pjesnika imali smo izložbu slika iseljeništvo u Rešetarima predstavljen u Zagrebu u galeriji. Ove godine imali smo izložbu naših članova u galeriji u Beču. Trenutno imamo izložbu slika naših članova u Pečuhu koja traje do 9. mjeseca. Već 18.10. imamo izložbu u Sloveniji, u galeriji u Sloveniji, a 11. mjesec bi trebali imati izložbu u Trstu. Za iduću godinu imamo poziv iz grada Skopja da napravimo izložbu. E sad to moramo se dogovoriti oko financijskih sredstava, jer to je država koja nije u Europi i znatni su nam troškovi kod takvih izložbi. Vjerojatno će se brojne amaterske likovne udruge pitati kako dospjeti u Trst ili u Beč na izložbu, pa koji je recept? Vjerujem, iza toga je puno, puno truda, rada i godina. Pa puno truda, puno rada. Naše društvo, kao što sam rekao, ima preko 700 likovna rada i od teme koje pripremamo, izaberemo iz tih radova, te slike opremimo, tiskamo katalog i idemo na izložbu, ali ne idu samo slikari, tada idu i pjesnici koji prigodom otvorenja same izložbe čitaju svoje stihove.
Tko su, evo, članovi vaše udruge? Sad smo predstavili što se radi, tko su ti ljudi, vjerujem, nisu svi iz rešetara. Pa da kažem da najmanje ima iz rešetara. Mi imamo članove, kao što sam rekao, od Novog Zelanda, Slavka Žarnića do Kikaša u Kanadi ili gospodina Balvanovića u Peru. Tako, u cijelom svijetu su naši članovi. I vrlo rado se odazivaju, dolaze kod nas na naše susrete, pjesničke i slikarske, tako da je to jedan rad koji traje dugo. Jeste li ponosni na neke od naših tu zavičajnika, naših mještana, županije? Pa sigurno da jesam, ima ih koji su i kvalitetni i koji možete vidjeti ovdje i na samim našim zidovima, i pjesnika i slikara, ima ih koje smo promovirali i dalje ćemo promovirati pjesnike i slikare našeg kraja naročito, a svi oni su dobro došli koji dođu kod nas. Sam što je kod nas obaveza, da bi kod nas bio, mora se platiti i članarina. Što se tiče promocije, odnosno poticanja stvaralaštva, književnog stvaralaštva, vjerujem da je zapravo i vaša biblioteka puna autora, čiji ste upravo vi izdavači. Pa naše društvo do sada je objavilo negdje oko 100 knjiga, što zbornika, ali što i pjesnika. Jedno vrijeme smo objavljivali pjesme hrvatskih pjesnika koji žive u iseljeništvu. Tako da imamo jednu kolekciju njihovih radova knjiga koje su tu kod nas i koje rado dijelimo svima koji dođu da se promovira hrvatska riječ bilo gdje u svijetu. Koji su kriteriji? Vjerujem, kriteriji nisu baš blagi. Nisu baš blagi, to kao što sam rekao, to je glavni koji to koordinira kvalitetu je profesor magistar Ivan Slišulić, koji je književnik, koji je član udruženja književnika, koji je jedan od poznatijih hrvatskih i književnika, ali i kritičara. Zapravo za sve ove projekte, uz strašno puno angažmana, truda i znanja, potrebno je i novaca. Evo, kako se zapravo snalazite? Pa, sudjelujemo na natječajima koje objavljuje i Republika, i Županija, i Općina, ali imamo i puno donacija naših članova koji doniraju svoja sredstva za rad društva, jer bez tih sredstava mi ne bismo mogli raditi. Na našem računu uvijek ima novaca toliko da možemo sljedeću godinu odraditi bez ikakvih problema. Imamo tu u 11. mjesecu u ovom našem prostoru i pjesničko večer posvećenu Stop nasilju nad ženama. Kada se okupljamo, imamo 29. veljače dan naše grupe, književne grupe. Tada se okupljamo, tada nisu samo pjesnici, nego članovi koji žele da surađivati. Imamo redovite godišnje skupštine, zadnja subota u siječnju je godišnja skupština redovita, a zadnji petak u 8. mjesecu imamo tematsku skupštinu posljednju sustvu pjesnika, tako da se tada se okupljamo. Bude uvijek nas preko 50 ovdje sudionika te tih događaja i tako da je to. Okupljamo se na raznim mjestima, na raznim susretima i u društvu i van društva. Kažem, to je rad koji traje i koji će trajati još dugo. Među autorima koji su trenutno izloženi su brojni zanimljivi autori, da tako kažemo, evo, zanimljive su i priče. Pa je, ovo je Tanev iz Makedonije koji je došao ovdje i kad sam ga pitao čim se bavi, kaže pa ja predajem večernji akt. Kad nema, šta je to večernji akt, nisam čuo, znam da ima akti i sve, ali nisam da ima još i večernji. Kad sam razgovarao sa profesorom Daliborom Jelavićem u Zagrebu, kaže da, to ima predmet na akademija koji je. Ova slika ovdje, Papa i Bozanić iznad rešetara. Ta fotografija te slike se nalazi u Vatikanu, jer je tražio da pošljemo tu sliku u Vatikanu. To smo poslali. Ko je autor? Zlatko Baranašić iz Ludbrega. Još što sam malo prije rekao, naše društvo darovalo je slike opremanje veleposlanstva Hrvatske u Bratislavi. Veleposlanik je bio Ivica Tomić. Opremili smo sa 55 radova osnovnu i srednju školu u Budimpešti. To je pratila i HTV i emitirala je i za cijeli svijet reportažu sa tog poklona. Zatim smo poklonili 55 rada koja je išla na donaciju, na aukciju i za te slike kupljen je crijep za crkvu Svetog Ilije proroka u Bosanskom Brodu.
darovali smo slike za osnovnu školu Miroslav Krleža u Pečuhu, davali smo 33 slike za crkvu u Torontu, Kraljice Mira, tako da mi kad god nađemo neku šansu, mi darujemo i naše radove za Hrvate koji žive u iseljeništvu. Evo vidimo među autorima i jedan Brođanin. Da, gospodin Predrag Gol, to je darovao svoj rad. Ova slika je rad Milana Bajta, učenika našeg Antuna Petrovića, po kojem se mi i zovemo. Jadranka Štajduhar, Varga, Subić, Kuharić, rad nekog nećaka kardinala Kuharića, Vladimira Kuharića, Gordan Bjelić, Demur, Damir, Boris Demur, koji je nažalost pokojni, imate tu vrhunski hrvatski slikare koji su ovdje. Evo vidimo zapravo dio i sa skulptura. Da, ovdje imate skulpturu Stjepan Poleto i nepoznati koji je predstavlja rad akademskog kipara Antuna Petrovića. To su slike, ovo je 36. godina, a ovo je 72. Štefe Poleta. Ovo je žena jedna iz Gradiške koja je također rada akademskog kipara Antuna Petrovića i on je tam nazvao smoli. A ova skulptura u uglu je rad iz Beča koji je inače glavni scenarista bečke opere. Tako da imamo karnem iz cijelog svijeta. Ovdje trenutno nema slike iz akademske slikarice iz Šangaja koja je bila također ovdje i također imamo slikarice Andrijane de Vila iz Meksika kao i slikare iz Kanade koji trenutno su na drugim mjestima. Vjerujem da je i početak i kraj cijele ove priče zapravo puno entuzijazma, puno tog nekog zanosa prema stvaralaštvu, bilo književnom, bilo likovnom. To je ono što vodi vas, vjerujem osobno, i vaše članove. Pa to je točno, sam to pomalo iscrpljuje i nas koji smo već jedan dugi niz godina ovome. Mladi se baš previše ne uključuju i mi našaj poziv svim mladim pjesnicima, slikarima, ali i onima koji se ne bave ni pjesništvom ni slikarima da dođu kod nas, da budu naši članovi, da odrađujemo te velike manifestacije, to treba biti veliki pogon. Pozivam ja sve koji žele čuti pjesničke riječi. 21. rujna u 18:30 počinje pjesničko veče koje traje od 18:30 do 21:00, gdje se čitaju stihovi pjesnika iz cijelog svijeta. Tu ove godine imamo da će biti potpisana povelja Rešetara i Kostanjevice o Krki, kao što je prije 3 godine bilo potpisan između Rešetara i Lupaka u Rumunjskoj, a prije toga između Rešetara i Ivan Ilindena iz Skoplja. Tako da naše društvo, osim što je bavi se kulturom i pjesništvom i slikarstvom, bavi se i povezivanjem naših Hrvata koji žive u iseljeništvu. Ako vam kažem da ja dobijam redovito novine iz Makedonije, Rumunjske, Mađarske, Italije, Slovačke, to vam, mislim, govori koliko je naše društvo poznato u svijetu. U sezoni kada nema niti jednog događaja iz kulture, rijetke su i najave jesenske sezone, Muzej Brodskog Posavlja organizira trodnevna događanja pod nazivom Otvaranje pogleda. Slično kao i prošle godine, otvorili su vrata studentima, akademskim umjetnicima i građanima u radionicama, predavanjima i izložbama.
otvaranje muzejskog prostora za otvaranje novih perspektiva. Tako bi se ukratko dao opisati program Otvaranje pogleda, koji sada već drugu godinu Muzej Brodskog Posavlja organizira u suradnji s mladima. Riječ je dakle o likovnim programima koje je osmislila naša viša kustosica, voditeljica galerijskog odjela, gospođa Danijela Ljubičić-Mitrović, u kojoj je prije svega namenjena studentima umjetničkih škola, likovnih akademija, ali i svim zaljubljenicima, pobornicima likovne umjetnosti koja je jako razgranata, pa onda svake godine se mijenja i tema. Ove godine je tema i naglasak zapravo na fotografiji. Dakle, u ova tri dana, od 21. do 23. održat će se 5 radionica, će se sastanak sa slikarom, akademskim slikarom Eugenom Varzićem, čija izložba je trenutno postavljena u galeriji Becić, pa mi je drago zbog ove zajedničke suradnje sa gradskom ustanovom galerijom umjetnina, i završit će se skupa s otvaranjem izložbe likovnih uradaka i likovnih dijela, dakle studenata i mladih akademskih slikara s područja našeg grada ili iz naše domovine, zapravo njihovih prijatelja. Program Otvaranje pogleda je koncipiran tako da zapravo skupi sve naše zainteresirane mlade ljude za vizualnu umjetnost, likovnu umjetnost i dizajn i dakle srodne discipline. Dakle, to je program organiziran, ajmo reći, mladi za mlade, s mnoštvom edukativnih sadržaja koje su namijenjene i njima kao nekako stručno usavršavanje i naravno u muzejsko-galerijskoj praksi, s obzirom da imamo i autore umjetnike, ali i povjesničare umjetnosti, kustose, koji na neki način će interpretirati njihovu izložbenu aktivnost. Također, evo, nekako pokušavamo okupiti i Brođane, umjetnike, fotografe koji će mladima približiti svoja iskustva, dati im nekakve smjernice, odgovoriti na njihova pitanja. Dakle, uz nekakvo neposredno druženje, uz edukativni sadržaj, naravno da, evo, izvučemo u jednoj opuštenoj atmosferi maksimum od jednog takvog susreta, koji ne možemo reći čak ni da je prekratak, traje 3 dana. Tako da, evo, kogod želi, ima priliku sudjelovati u ovome. Uvijek imamo i radionice otvorene za javnost. U ovom slučaju su to radionice koje je pripremio profesor Tihomir Katušić zajedno sa studentima Petrom Matićem i Magdalenom Polaček, koja je usput i, da naglasim, kustosica izložbe Kroz drugi pogled, koju otvaramo u petak, 23. u 8 sati. Dakle, pozivamo sve građane, Brođane koji su propustili satove povijesti umjetnosti ili su ih prespavali ili nisu imali priliku uopće čuti, da dođu na radionicu Gledam, vidim, razumijem umjetnost, koja se održava 21. u srijedu 21. od 18 do 20 sati, gdje će nas profesor Katušić kao mentor zajedno sa studentima provesti kroz odabrana likovna djela, dati njihovu likovnu analizu i omogućiti nam zapravo jedan doživljaj više od onoga što većina nas, odnosno, ajmo reći, ne mogu reći nas, ali onih koji nisu profesionalni imaju kad dođu u galeriju, a to je da se malo duže zadrže, da pokušaju sami zapravo nadići se nad onim temeljnim dojmom sviđa mi se i ne sviđa mi se u razgledavanju likovnog dijela i da prođu naprosto nadići tu razinu i vidjeti što sve likovno dijelo zapravo nudi. U četvrtak ujutro i petak prije podne o izazovu drugačijeg u fotografiji govori Boris Berc. Brođanin koji, evo, sa zagrebačkom adresom, fotograf koji je freelancer i koji zapravo putuje po svijetu i ima zaista dugogodišnje iskustvo fotografa u svim dakle u mediju fotografije, ali i u svim nekim eksperimentalnim poljima te tehnike, i evo, i on će biti na dispoziciji polaznicima
koji će se upoznati s njegovim radom, koji će im dati također određene smjernice i koji će ih kroz jedan zadatak zapravo upoznati i sa onim što on radi i analizirati njihove uratke. U svakom slučaju sve radionice dakle idu k tome da se polaznici na neki način obogate informacijama, da se međusobno upoznaju i da naprosto budu, ajmo reći, potaknuti da izađu iz onih vlastitih okvira, a to je taj drugi pogled. Super. Dobro. Sudionici će imati priliku upoznati se s radom još jednog brodskog autora koji dugi niz godina živi i radi u Istri. Održat će se sastanak sa slikarom, akademskim slikarom Eugenom Varzićem, čija izložba je trenutno postavljena u galeriji Becić, pa mi je drago zbog ove zajedničke suradnje sa gradskom ustanovom galerijom umjetnina. Također će polaznici imati priliku postavljati pitanja, pa čak i vidjeti prezentaciju njegovog rada, dakle, u vremenu. Ovaj termin održavanja programa od 21. do 23. kolovoza je baš dobar iz tog razloga što se većina učenika već pomalo vraća kući. Studenata koji su se vratili sa odmora ili sa nekakoga rada još su malo kod kuće kod svojih roditelja pa pripremaju jesenske ispite ili novu akademsku godinu. Tako da je to ovo zaista sada dobro vrijeme, dobra prilika da dođe u muzej, da posjete, da vide zapravo naše programe, ali da aktivno sudjeluju u njima u radionicama. Jer kažem, one su profesionalno vođene i to je zapravo njihov veliki značaj i zapravo prilika ljudima, entuzijastima, amaterima da uče od profesionalaca. Sve skupa naravno je besplatno. Možda bi samo trebao reći na kraju biti da se ovi programi održavaju pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Hrvatske, Brodsko-posavske županije. Sveukupna vrijednost programa je nekih 10.000 kuna. Ako bude koja kuna usfalila, imat ćemo i vlastita sredstva i vjerujem da ćemo uspjeti zatvoriti konstrukciju. Studentica Magdalena Polaček ovogodišnja je kustosica izložbe kojom će biti završena trodnevna manifestacija. Otvorenje izložbe je na programu u petak od 20 sati. Toliko u ovotjednom Brodu kulture. Vidimo se ponovno za 7 dana. Lijep pozdrav!